publika se poprilično zapalila, nismo spomenuli nakon pauze. Mario Jagatić, Karlo Trnav, samo da spomenemo, peta borba, Karlo je dobio težak nokaut, no sve dobro završilo, uspio se pridić nakon liječničke pomoći. U završnici smo prve runde, kako to za sada tebi djeluje, ko ima prednost? Sada nevjerovatno uzima, za malo je sudac prekinuo ovdje, bila je sekunda do prekida, jaki udarci ove, vidit ćemo da li će Batur uspjeti istegnuti ovdje Batinića. Ovo je meč koji nije išao kako se ja zamišljao. Mislio sam da Batur nema šanse u parteru, a vidi se da je potpuno... Istego ga je, mislim da je ovo kraj. Kušine, nije još. Već se izvukao u kvalifikacijama Batinić iz ove situacije protiv Špire Kovača. Bravo Batinić, još jedna sestija. Bravo Batinić, bravo Batur, isto vrijeme. Biću iskren, ovo je najatraktivnija borba što od Batinića gledamo. Ali Batur mu je donio mu Batinu bodra tada. Okret, opet, šta je ovo? Kakve izmjene ovdje? Evo kako borba može biti atraktivna i u parteru. Da, ovo je potpuni rad. Bez pravog ground and pounda, ali oni pravo nadmudrivanje. Nevjerojatno, izmijenili su se 20 pozicija u zadnjih minutu i opet okret idemo. Bravo, evo sada je dao Batur u leđa. Sada je on dao leđa, da, vidjet ćemo kako će se ovdje Batur snaći. Ušlo je duboko ovdje! Ovo je ispred nas gotove, tapka Batur. Matej Batinić, osvajač trećeg mjesta na hrvatskoj MMA ligi u poluteškoj kategoriji. Kakav meč u dvorani, kakav meč! Evo, Batur ne može vjerovati, kružu odličan meč, sjajan meč. Odličan meč. A fenomenalno, Batur iz meča u meč napređuje, to je nevjerovatno. On je opasno sljedeće godine, nema veze što je izgubio sada. Ne, to je dječje kog ćemo gledati sigurno da opasni prijatelj sljedeće godine. Presretan je Batinić, Batur može biti zadovoljan zaista s onim što je pokazao sigurno, da je razočaran, imao je svoje šanse u ovoj borbi. No, Batinić, evo, komačka s 9 života. Matej, veliki pobjednik u ovoj borbi, kakav je osjećaj? Pa odličan je osjećaj, puno bolje nego prošli put kad sam izgubio, ali morao sam to i osjetiti. Bila je žestoka borba, protivnik dostojan borbe za treće mjesto. Je, borba je bila odlična, nisam iskoristio prvi put leđa, znao sam da me neće moći ugušiti, ali sam čekao svoju priliku. Čekao i dočekao, pobjednik Matej Batinić. Red je da nam kaže nešto i Martin Batur, koji je nažalost u ovoj borbi izgubio, ali se sjajno borio kroz cijelu sezonu. Pa protivnik je bio dobar. Znao sam da će me rušiti, uspio je to i... To je to, evo, još uvijek prikuplja dah. Veliki pljesak za oba borca, još jedan put. Za njih je ova sezona MMA lige završena, a molim lijepo Gorana Husić da dođe predati plaketu za treće mjesto pobjedniku u ovom dvoboju, dakle u težinskoj kategoriji do 93 kg Mateju Batiniću. Prije toga čestitke i Martinu Baturu. Evo dakle i te plakete i tog priznanja. Hvala momcima na sjajnoj borbi i puno sreće iduće sezone i u MMA ligi i u sljedećim borbama.